U Rijeci je prema podacima FINA-e registrirano 500 poduzetnika i 200 obrtnika. Grad Rijeka i ove godine dijeli nepovratne subvencije riječkim subjektima malog gospodarstva. Ove godine fond iznosi 2 milijuna kuna. On je nešto manji nego što je to bilo prošle godine, ali ako uzmemo obzir sve mjere koje je grad Rijeka donio za poduzetnike početkom ovog lockdowna i pandemije koronavirusa, a koje su imale financijski učinak na proračun od nekoliko desetaka milijuna kuna, taj iznos za subvencije se zaista minimalno smanjio. Ukupno je 9 mjera u kojima se mogu ostvariti subvencije. Te subvencije su namijenjene za već izvršena ulaganja poduzetnika kroz 9 mjera koje su zaista raznovrsne, a tiču se sve od nabave i ugradnje strojeva i opreme, subvencioniranja troškova poduzetnika početnika, certificiranja raznih procesa u poslovanju, povratka ovih uloženih sredstava za prijavu na EU fondove. Pojedini poduzetnik može se prijaviti na 2 od 9 ponuđenih mjera, putem kojih može ostvariti nepovratnu subvenciju u maksimalnom iznosu od 75.000 kuna. Oni koji imaju mogućnost prijave su poduzetnici koji imaju sjedište na području grada Rijeke. To je jako, jako bitan detalj. Ono što je isto tako važno istaknuti da svi prijavitelji, znači sve djelatnosti se mogu prijaviti, znači niko nije isključen, osim djelatnost poljoprivrede, ali to u biti ono što je, možda i nije važno za područje grada Rijeke. Potpore poduzetnicima dodjeljuju se 13. godinu za redom, a do sada je za njih grad Rijeka izdvojio nešto više od 18 milijuna kuna. Ove godine smo, s obzirom na situaciju, uveli dodatan kriterij koji se tiče očuvanja radnih mjesta za vrijeme pandemije koronavirusa. Priznavat ćemo i sve troškove koji su poduzetnici imali za nabavku opreme koja im je bila potrebna u ovoj novonastaloj situaciji. Prijave za potpore zaprimaju se isključivo putem portala e-usluge grada Rijeke u rubrici Poduzetništvo. Prijaviti se može od 21. rujna do 15. listopada.